Alo, Luka, deda ovdje, sretan ti rođendan, puno te volimo, deda najviše na svijetu tebe voli, od svih dječaka. Rasti, budi veliki i na godinu ja i ti idemo u Mont Tremblant, sami, niko drugi. Može? Bye bye. Lukica, baka ovdje, voziš li čuču? Volim te puno, sretan ti rođendan, pusa. Hej, ljubavi velika, to sam ti ja, teta Teja. Ali ne znam jel se ti mene budeš sjetio još, ali budemo se vidjeli druge godine, ja se nadam. Dobro? Sretan ti rođendan. A sad nešto za tebe. 3, 4, sad. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan Luka, srećemo ti mi svi. Sreći, veliki bravo! Bye bye! Bye bye! Deda je kanadski rodoljub.